Blagdan Svetoga Jurija osobito se među Hrvatima u Bosni i Hercegovini slavi u Morančanima, mjestu nadomak Tuzli. Tamošnja župa postoji još od godine 1854. kada je osnovana samostalna kapelanija. Blagdan koji okuplja Hrvate toga dijela Tuzlanske županije bio je i prigoda da ga posjeti naš kolega Silvio Stilinović. Život Hrvata na ovim područjima nikada nije bio lagan. Živjelo se od poljoprivrede, rudarstva, odlazilo se trbuhom za kruhom. Uglavnom su se za svoj komadić svijeta borili i izborili sami. U Hrvatskoj Poljani malo je ljudi ostalo. Šimo Pavić, jedan od istaknutih heroja prošlog rata, nije tražio nikakve časti i privilegije. I danas živi gdje su njegovi živjeli od uvijek. Ovdje smo stoljećima naši i očevi i djedovi i pradjedovi i čukun djedovi. Nažalost, narod se je rasuo, ostalo nas je ovdje, nekad nas je bilo na ovom imanju oko 30 sa braćom i sestrama i šta ja znam i ovo i ono. Sastanemo se, međutim, ja i žena su sve ostali sami. A kako i ne bi odlazili, kaže Šimo, tu nije lako živjeti. Sad smo krenuli u prikupljanje sredstava za taj put. Slabo ide, narod nema, nestašica je i ovo i ono, male penzije, mirovine, evo ja sam radio, nažalost. 40 godina sam na beneficijom u rudniku. Imam penziju, sad sam izašao na 400 maraka. A da im je barem taj put, misle, možda bi se djeca radije i češće vraćala. Daniel je jedan od mlađih koji je ovdje ostao. Vrijedno bilježi sve iz bliže i daljne povijesti župe Morančani. Prije 4 godine naša ekipa srela ga je na groblju. Tada su bili devastirani spomenici. Do danas krivac nije poznat. Smetalo im je, kaže Daniel, što su na nadgrobnim spomenicima sve hrvatska prezimena. Ono što je najviše boljelo stari mještane ovdje je to što je povrijeđen pijetet njihovih pokojnika i neadekvatno reagiranje općinskih vlasti u Tuzli. Poljane imaju neobičnu filijalnu crkvu posvećenu Svetome Dominiku. Dominika Piccolotti i njen muž Antonio doselili se iz Italije koncem 19. stoljeća i ovdje izgradili svoje domove i stekli su golemo imanje. Pošto je crkva Moranjačka bila predaleko, onda kada je Dominika ostarila, nije više mogla ići tamo u crkvu, ovdje je dala ovaj dio zemlje i dala sagraditi jednu kapelu koju je posvetila svom zaštitniku, svetom Dominiku. Jest da smo se dosta raselili, dosta je svijeta i umro starijega, tako da je smanjen broj, dosta je praznih kuća, međutim ovo što nas ima, tu smo svake nedjelje na svijetoj misi, ima, da ne bi možda sad pretreo trenutno, možda jedno do 150, 180 stanovnika, što stariji, ima mali je broj mlađih, jer mladi je svijet otišao skaj na zapad, zbog skaj posla, zbog kruha. Gospođa Ruža nije odoljela da nam ne pokaže kako su se djevojke nekada odjevale. Imala sam svoju svekrvu, ona je tu sve radila i mene sve oblačila, išla sam s njome kao cura, a imala sam svog muža. Išla sam s njome svugdje, folklor, gdje god bio, mi smo išli. Igrali, pjevali i tako smo sve ovo oblačili. U Morančanima procesija Svetome Juraju. Svecu su se došli moliti mnogi, pa i oni koji danas više ne žive na ovim područjima. Dakle, 550 obitelji je tu koje su, dakle, kuće pune. 1500 je onih koji hodaju tu, plus barem 1000 onih koji su po bijelom svijetu radi kruha i to je to. Okupljam mlade, okupljam stari oko sebe. Jednostavno, evo, imamo dovoljno dvorana i prostora da ljudi imaju gdje sjesti i, ne znam, pravimo akcije čišćenja, održavanja. Poslije toga fino sjednemo, napravimo gulaš, družimo se i bude nam dobro, a i napravimo posle. Župa i mjesta oko župe blizu su Tuzli, ali nisu daleko niti od Europe. Pa ipak, oni koji su ostali govore da će se i drugi vratiti iz bijeloga svijeta. Jer nudi se tu dovoljno mogućnosti za život. Kažu u Morančanima da tu ljudi i ne znaju biti drugačiji nego dobri i plemeniti.